Dobroveče, pratite dnevnik televizije Info Kodal. Bazu populističke lokalne vlasti u našoj opštini čine oni koji najteže žive. Na teret poreskih obveznika Srbije, a kroz opštinski budžet, lokalna vlast preko savršenog instrumenta socijalnih davanja zadovoljava osnovne interese siromašnih stanovnika i zato ima njihovu podršku. Mnogi od njih i ne znaju da se tretiraju kao zaposleni iako ništa ne rade. Sa zaposlenošću u našem gradu može uskoro da se desi isto što i sa biračkim spiskovima. Da zvanično preko raznovrsnih angažovanja na privremeno-povremenim poslovima bude više zaposlenih nego što opština u kojoj svi hronično boluju od nedostatka posla ima radno sposobnog stanovništva. Sa tom razlikom što lokalni birački spiskovi pate od onih koji se vode u evidenciji birača, a odavno su napustili Bosilegrad i godinama ne glasaju na izborima, i oni koji su napustili ovaj svet dok je sa zaposlenima sve u skladu sa propisima. Metodologija po kojoj se kod nas smatra da je neko zaposlen prihvata uslov da je u radnoj nedelji proveo makar jedan sat nešto radeći. Znači, kod nas se smatra da je neko zaposlen ako je, na primer, rođenoj babi pomogao da obere paradajz i ona mu zato dala 1000 ili 12.000 dinara. U stvarnosti, Bosilegrad je mesto nezaposlenosti i ljudi, onih koji godinama rade bez penzijske zaštite za stare dane, onih kojima se nedopustivo dugo produžavaju ugovori na određeno vreme. Zbog toga naša opština svakog dana u svakom pogledu sve više propada. To je sasvim razumljivo, jer iz mesta gde je jeftina radna snaga, svi beže. Naš veliki predsednik je za dnevne potrebe Vučića bolji od ma koje druge političke alternative u opštini i zato je na vlasti. On je stabilokrata, stub nepromenljive političkog opustošenja Bosilegrada i njegovog etapnog nestanka, jer je nečiji strateški cilj da Bosilegrad postane pusto mesto, mesto bez ljudi i života. Pa zato, kao što se kaže, ako mi je dobro, onda ništa. 5. i 6. augusta u blizini sela Novi Trojan u Ukrajini organizovani su letnji susreti besarabskih Bugara pod nazivom Est Contact 2017, koji su za 10. put okupili mlade Bugare iz Ukrajine i Moldavije. Na 5. i 6. avgust 2017. godine u okolnostite na selo Novi Trojan, Odeska oblast, Ukrajina se provede ljetna srešta na besarabskite Bulgari Est Contact 2017. koja to tradicionalno se organizira od Seukrinjskata opštevstvena organizacija Kongresna Bulgarite v Ukrajina i Bulgarski mladeški klub Aktiv. Pod naslov Ramo do Ramo, srce do srce Est Contact 2017. sabira bulgarski mladeži od Ukrajina i Moldova za 10. put. Na mladeški sabor je predstavljen etnički kut i където гостуват занаячи, които демонстрират любимото си дело пред младото поколение. Едно от задължителните условия за участие в срещата е носенето на национални носии. Идеята за лятната среща Ест Контакт се зароди още през 2008 година. Бесарабската българка Марина Петрова Киселева, която живее в чужбина, организира анкета по повод среща на българи от Бесарабия, които са напуснали родните си места. Идеята бе реализирана много бързо и в края на месец юли 2008 година бе организирано првото мероприятие. Тогава се зароди идеята за създаване на български младежки клуб Актив. Срещата Ест Контакт има конкурсен характер. Програмата са предвидени културен блок, спортни състезания, конкурс за готварски умения и викторина. В зависимост от представянето на всеки отбор ще бъде определен и районът за провеждане на Ест Контакт 2018. Миналата година победителите бяха от Арцийски район. Петър Дудуш, координатор на срещата Ест Контакт 2017, заяви. Срещата Ест Контакт е добра традиция, която обединява младите българи от Украина и Молдова. Тя дава начало на други идеи, като например през 2010 година положихме начало на Бесарабската лига КВХ на купата на Конгреса на българите в Украина, състезание по хумор, което вече поредна седма година е едно от най-очакваните мероприятия за българите в Одеса. Идеята за подобен събор е подхваната от нашите приятели от Молдова. През последните години Ест Контакт става все по-наситена с български елементи. Ще проведем викторина, свързана с българските традиции. Ще има пеене, танцуване, готвене и консумиране на български. Участието в тази среща дава духовен заря и заедно, рамо до рамо, сърце до сърце, ние пазим и развиваме българското в Украина.
Na internet stranici Lekarske komore Srbije, lekari koji su tokom obavljanja posla izloženi verbalnom ili fizičkom nasilju, od danas to mogu prijaviti putem online prijave. Komora je u saopštenju navela da je uvela online prijavu nasilja jer se zalaže za borbu protiv svih oblika nasilja u društvu i smatra da nasilno ponašanje prema zdravstvenim radnicima ne sme da bude tolerisano. Odluke o pokretanju online prijave nasilja kao i sprovođenje ankete o nasilju među zdravstvenim radnicima donete su na sastanku Komisije za bezbednost zdravstvenih radnika Ministarstva zdravlja Srbije održanom 25. jula 2017. godine u Lekarskoj komori Srbije. Na sastanku je odlučeno i da se uskoro preduzme konkretna mera i ostale mere da bi se povećala bezbednost zdravstvenih radnika na radnom mestu i podigla svest u javnosti o problemu izloženosti zdravstvenih radnika različitim vidovima nasilja. U prvih 7 meseci 2017. godine Poreska uprava naplatila je 7,8% javnih prihoda, više nego u istom periodu prethodne godine, saopštila je ta služba. Najveći rast naplate, 50,7%, bio je po osnovu poreza na dobit preduzeća, jer je naplaćeno 76,9 milijardi dinara, a u istom periodu prošle godine 51 milijarda dinara. Rast naplate poreza na dohodak građana bio je 8,9%, a doprinosa za obavezno socijalno osiguranje 7,8%. Bruta naplata PDV-a u prvih 7 meseci ove godine iznosila je 173,5 milijardi dinara, dok je u istom periodu prošle godine bila 164,6 milijardi dinara. Na putu Surdulica-Vlasina promaja dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj teške telesne povrede pretrpeo 15-godišnji dečak. Portparol policijske uprave u Vranju Dragan Stamenković saopštio da se nesreća dogodila 8. avgusta kada je na točku kamiona koji je prevozio drva pukla guma. U tom kamionu nalazio se dečak. Povređeni 15-godišnjak je posle zbrinjavanja u zdravstvenom centru u Surdulici hitno prevezen u klinički centar u Nišu. Juče izložbom slika u zgradi opštinske uprave u Bosilegradu završena 5. međunarodna likovna kolonija Krajište 2017, koju je organizovalo udruženje Centar za razvoj nauke, privrede i kulture PINUS iz Bosilegrada. Pokrovitelj ove manifestacije je opština Bosilegrad, a ista je održana od 1. do 8. avgusta ove godine u Bosilegradu. Likovna kolonija je u ovom periodu okupila profesionalne umetnike i mlade talente iz Srbije i Bugarske. Za njih je bio organizovan smeštaj u hotelu Dukat. Mladi umetnici su se upoznali sa prirodnim lepotama naše opštine, jer im je udruženje PINUS organizovalo posete znamenitostima i istaknutim mestima naše kraja. Cilj kolonije je bio promocija umetničkog rada i stvaralaštva kod mladih u našoj opštini. Radovi nastali u ovom vremenu bili su izloženi na sinoćnoj izložbi slika i poklonjeni našoj opštini u znak zahvalnosti za pruženu pomoć i podršku u organizaciji kolonije. Surdulički radnik gostiće sutra u četvrtak Crvenu zvezdu iz Beograda u okviru 4. kola Superlige Srbije. Utakmica je zakazana za 20 časova na stadionu u Surdulici. Uprava radnika iz Surdulice odredila cene ulaznica za sutrašnji meč sa Crvenom zvezdom. Za ulaz na istočnu tribinu treba izdvojiti 500 dinara, dok za zapad ulaznice koštaju 300 dinara. Cene severne tribina je 200 dinara. Ulaznice će se prodavati i sutra, odnosno do četvrtka, na blagajni centru Surdulice od 10 do 14 časova, a nakon toga od 14 do 20 časova na blagajni stadiona. Nakon odigrana 3 kola, Surdulički superligaš zauzima 8. mesto uz po jedan poraz, pobedu i remi. U ponedeljak uveče na sportskom terenu Peskara na betonskom košarkaškom igralištu završen je turnir u basketu 3x3 za seniore. On je organizovan od strane košarkaške sekcije Mladost uz podršku Sportskog saveza Bosilegrad, a u okviru manifestacije Bosilegradsko sportsko leto 2017. Basket 3x3 je sport čija popularnost raste iz dana u dan. U pitanju igra koja se drastično razlikuje od košarke jer se koristi jedan koš, 6 igrača i usled dinamike kojom sportu daje posebnu draž, promenjena su
mnoga pravila koje su definisala košarku. Pobednik ovogodišnjeg turnira u konkurenciji 8 ekipa je ekipa Slončići, koja u finalnom meču savladala ekipu u Komšiji sa 21-13. Treće mesto osvojila ekipa Blat pobedom nad ekipom S-Bam sa 21-20. Za najboljeg igrača proglašen je Kristijan Nakov, igrač pobedničke ekipe. Najbolji strelac je Boban Rangelov, član drugoplasirane ekipe, a pobednik u šutiranju trojke je Mihajlo Stojnev. Pobednicima su uručeni pehari i medalje. Što se tiče vremena, meteorolozi za sutra najavljuju veoma toplo i sunčano vreme, temperatura će dostići i u četvrtak 40 stepen. Pratite savete lekara, izbegavajte ovo sunce od 10 do 17 časova, zato što i sutra na snazi crveni meteo alarm. Pratili ste dnevni televizije Infokodal, ostanite uz nas, prijetno večer.